Dobar dan i dobrodošli u Geek HR unboxing video. Danas ćemo vam pokazati Cubot King Kong, jedan mobitel koji je meni upravo došao danas. Evo imamo ovdje kutiju i sve, upravo sam ga izvadio. I pogledat ćemo što se skriva u ovoj kutici čuda. Prvo da vidimo, vakum test. Vakum test prolazi. Kutica je dobro građena, sve je tu lijepo. To ću staviti sa strane sada. Evo ovdje u kutici sada imamo mobitel, ovdje tu se vjerojatno skriva punjač i to, i ispod bi trebalo vjerojatno biti neka uputstva ili nešto. I sada ćemo prvo izvaditi mobitel, a njega ćemo ostaviti za kraj. Sada ima još jedan mali ovako papirić ovdje. Ovo se teško vadi. Aha, da to što zapada ovdje. Dobro, ovo je samo protektor koji valjda drži mobitel. Ovdje imamo isto mali držač za ove mali metalni dio koji se koristi kako bi se izvadila SIM kartica i microSD kartica. Drugi mobitel inače stavljaju ovako male čačkalice ili nešto. Dobijemo Quick Start Guide isto za brzo započinjanje korištenja mobitela. Ima li ovdje što koristimo? Keep in touch. Ali je to njihov slogan. Išto. Copy paste. Ma dobro, ovo su samo osnovne funkcije Android operativnog sustava. Imamo ovdje Compiler Regulation, da vidim što je ovo. Cubot Technology Product Composite. Aha, za Europsku uniju da sve prolazi, sve testove. Je ovo nešto zanimljivo ovdje. Notified Body Number, Phoenix Test Lab. Izgleda da je ovo papirić od nekog testnog laboratorija kojem je mobitel bio. Ima li ovdje išta ispod još? Nema. Sad ćemo otvoriti ovdje punjač da vidimo. Nije obična žica, to je odmah do bolji. Ovakav je kabel napravljen kako bi bilo puno teže razvidio. Ali evo već po osjećaju vidim, nije baš najtvrđe građen, bar ovaj dio osjeća se malo plastika čudno. Ali to ćemo pokriti u review sve. Isto imamo punjač ovdje, Cubot Switching Adapter. Da vidim šta kaže, kaže 1 amper. 1 amper za ovakav mobitel, da vidim koliko ima, 4,5 amper sata. Ma dobro, ovo je skroz ok za jedan mid-range mobitel, jako bi moglo biti više gledajući da nas punjači idu 3-4 ampera, Pump Express za Mediatek i tako, ima puno tih tehnologija brzog punjenja. Ovaj sa 1 amper tu bit će skroz ok. I evo još mobitel nam ostaje, znači mobitel još ćemo pogledati u potpunosti u review koji će poslije izaći, ali za sada osjeća se puno teže nego što sam očekivao. Stvarno lijepo građeno, ovo iza se čini kao neka mat plastika, prilično tvrda, a ovo tu je isto vjerojatno plastika, iako ima, ovo je sve plastika, ali stvarno mobitel osjeća se u rukama bolje nego što inače izgleda. Stvarno impresionirao sam gradnjom. Ostatak toga ćemo pokriti u review, a za sada to bi bilo to.